Bok. Ja sam Ana Ilijanić Jelušić, manifestacijski trener i ovo je video kojim vas pozivam da mi se pridružite na grupnim treninzima u udruzi Vestigium svake srijede od 6 do 8. Tamo učimo kako manifestirati ono što želimo. Od čega se sastoje ti trenizi? Prvo se sastoje, jedan dio je znači, teoretski, gdje učimo različite alate za promjenu svijesti, za mijenjanje podsvjesnih uvjerenja, gledamo što stoji na putu u našim željama, ovladavamo različitim informacijama i alatima i naravno hvalimo se tko je što manifestirao. A drugi dio se sastoji od meditacije, koje ja osobno vodim i gdje učim polaznike kako promijeniti svoje stanje svijesti i polako početi mijenjati podsvjesne programe da bi nam služili u ostvarenju želja i ciljeva. Eto, ako ste zainteresirani, pridružite nam se srijedom u Vestigiumu i vidimo se. Bog!